Ljudi, podržite scenu i nabavite si ovu kompilaciju. Kupite ovu indie kompilaciju zato što... Mislim da je vrijeme da Hrvatska upozna i malo dio kantautorskog Novog vala. To su ljudi koji stvarno rade muziku iz svog užitka, iz svoje potrebe. Slušajte novu muziku, tražite ih gdje god možete, a ova kompilacija može biti super početak. Preporučam svima ovu kompilaciju. Mi smo Orwell, band, indie band iz Zagreba. Postojimo oko 2 godine. Do sada smo izbacili jednu pjesmu, Vodi me, uz koju smo snimili spot. Različiti smo dosta, imamo jednog arhitektu u bendu, jednog novinara, jednog glumca, jednog prevoditelja i jednog snimitelja. Petero nas je. U bendu su Filip Ržički na bubnjevima, Petar Novak na gitari, Bojan Režina na sintu, Ivo na basu i ja pjevam i sviram gitaru. Bend je zapravo nastao prije nešto više od 2 godine, kada sam se odlučio kupiti bend koji će raditi na pjesmama koje sam tada pisao. U međuvremenu su se neki članovi izmijenili i danas smo završili u ovom postavu. Sad se pojavila dosta zanimljiva generacija kantautora, kantautorica zapravo, više. Bendova isto ima dosta dobrih, ali mislim da još uvijek ne možemo govoriti o nekoj homogenoj sceni. Svako sluša drugačije bendove i to je ono zanimljivo. Svaki put pričamo o nekoj drugim ono, glazbi koja nam je super i stalno otkrivamo tako međusobno ono, nove bendove. Malo ću otići preko granice pa ću reći da mi je omiljeni bend iz regije Jarboli, koji su mi ono ogroman utjecaj u pisanju i općenito u aranžiranju i pisanju pjesama. Jarboli, volim Repetitor. Mislim da imaju odličnu i jaku scenu. Kod nas bendovi koje se spomenuo, koji će se naći na kompilaciji, sviđa mi se par bendova samo. Mika Male, poznam basisticu. Mislim da su ono izvrstan bend sad već postali. Mi smo zapravo na početku, jer radimo na materijalu nešto više od godinu dana i tek je red na nama da pokažemo taj materijal i da se upoznamo sa publikom, a onda zatim da sviramo. Obično napišem glazbu ili tekst i bend zajedno radi na glazbi. Puno džemamo i puno sviramo. Svaki put kad se nađemo na prostoriji, u prostoriji snimamo. I sad, nakon što smo snimili 9 pjesama, snimamo i dalje za neki sljedeći uradak. Ne može se živjeti od toga. Može se živjeti s tim i za to i svirat beskompromisno. Mislim da se to niko od nas u bendu zapravo ne pita za stvarno. U kojem ćemo momentu mi moći živjeti od toga. Jednostavno sviramo i to je to. Da li će nešto od toga biti, stvarno ne razmišljamo previše. Naravno, voljeli bi da naša glazba dođe do što više ljudi. I zato ne zaziramo od bilo kakvih izdavačkih kuća. Za sada je plan dovršiti materijal, to jest miksati i masterirati taj materijal od 9 pjesama i izdati, izbaciti novi spot i novu pjesmu. Tek nakon toga ćemo razmišljati o daljnjim koncertnim planovima. Za sada ništa. Želimo prije ponuditi nešto publici da bi onda zapravo svirali koncerte. To nam je bio plan isprvo. Ne brinemo se toliko o tome da li ćemo live zvučati kao na snimci. Baš suprotno, volimo stvari koje se dešavaju live, koje su neočekivane i možda taj malo sirovi zvuk live izvedbi, dok smo na snimkama ono užasno slojeviti. Snimali smo po
50 trekova za pjesmu i ne stremimo tome da zvučimo kao na ploči. Pjesmu smo snimili prije 2 godine. Miksali smo i masterirali u ZG zvuku. I nakon toga smo odlučili snimiti spot. U spotu glume članovi benda, Petar i Bojan. I to nam je za sad jedini singl. Kupite ovu indie kompilaciju zato što se na njoj nalaze stvarno dobri i cool bendovi i sigurno svakom bendu sa te kompilacije to znači puno. Oh,
Ja sam Zvonimir Varga iz Zagreba. Počeo sam se baviti glazbom negdje u osnovnoj školi, kada je baka me nagovorila da kupim harmoniku. Onda nakon toga su mi roditelji kupili gitaru. Počeo sam svirat. Prvo sam počeo svirat pjesme od nekih meni dragih izvođača, da bi, recimo, prije negdje 15. godina sam počeo pisati pjesme. Mogu reći ljude koje volim slušati, koji su na nekoj bazi vjerojatno utjecali: Bob Dylan, Balašević, Queen, Nirvana, Cohen, Dorsey. Eto, ima ih još, ali to su ovi neki, uvijek neki dosta poznati muzičari. Ne mogu te upoznati. Prvo nastane pjesma, može se to reći sirovo, tekst i melodija. Onda kroz neko vrijeme, kad se ta pjesma odsvira dovoljno puta, još neke stvari dođu poput aranžmana. To se može dogoditi nekad ranije, nekad malo kasnije. Ali najbitnije je, kad se pjesma snimi, da čovjek koji radi bude zadovoljan. Pa u principu život je inspiracija, kako mene, tako i drugih umjetnika. Stvari koje se dogode ili stvari koje se ne dogode, najkraće rečeno. Znao sam prije pisat pjesme, te pjesme sam objavio u knjizi Poljubac budućnosti 2010. godine. I moram reći da me zadesi me tu i tamo neka pjesma koju ne uglazbim, ali jednostavno one su nekako u tim bilježnicama. Jednog dana možda objavim i drugu knjigu, možda i ne, vidjet ću. Ne znam, za sad nemam taj plan. Jer ne znam se udvarati, ti. Dogodila se lijepa stvar da su se ljudi međusobno povezali, glazbenici iz regije. Radi se puno toga, radi se dosta kompilacija, dosta svirki, dosta koncerata, ljudi se međusobno druže. I na neki način se može to nazvati novim valom. Iako možda drugčija su vremena i možda taj naziv nije prikladan, ali sigurno se dogodio nekakav veliki procvat, ja bih rekao, drugačije muzike nego kako se pretežno sluša kod većine ljudi u Hrvatskoj i općenito na svijetu, ne. Tako da zapravo, meni je drago da sudjelujem u tome što bi jednog dana neko mogao nazvati nekim novim valom, eto. Mislim da svako ima nešto. Ja kad bi sad govorio, mogu bi govoriti o svom ukusu, a mislim da je to sad stvarno bez veze, ne. Mislim, svako ko svira, ko radi, ima mjesto na toj nekoj novoj sceni. I mislim da mogu reći svima koji sviraju da nastave svirati i da rade. I to je to. Sad moj ukus, to mogu pričati s prijateljima, ovak stvarno sad. Pa ja sam nedavno negdje pročitao, neko je rekao da ne voli pitanje da li se može živjeti od glazbe. I u smislu da se može živjeti za glazbu. Tako da zapravo, mislim da je to kod svakog drukčije. Ima ljudi koji mogu živjeti od glazbe, ima ljudi koji ne mogu živjeti od glazbe. Ja mislim da je glazba više neka duhovna sfera i da možda ljudi će imati manje novaca, ali ako se bave onim što vole, bit će ispunjeni na jedan drugi način. Tako da zapravo, ako se ne gleda sve kroz novac, mislim da se može živjeti od glazbe. Uglavnom nastupam sam i mogu reći da taj način mi dosta odgovara. I mislim da najbitnije da ljudi osjete pjesmu, da osjete emociju. Dok god ljudi osjete nekakvu emociju, dobro je, treba svirat. Svirao sam ove godine u Novom Sadu i u Beogradu. Svirao sam u Sloveniji, dva puta sam svirao blizu Maribora na kantautorskom festivalu. I što se tiče Slovenije, nosim vrhunske uspomene. Bilo je fenomenalno, odlično organizirano. Što se tiče svirke u Srbiji, pa šta da kažem, pozvao sam predivne ljude. Možda sam sam kriv što organizaciju nisam bolje ja spremio. Ali u svakom slučaju, dobro sam bio prihvaćen vani. A mogu, ne mogu reći puno toga o pjesmi.
da se ne izgubi tajnovitost cijele priče. Najbolje da ljudi poslušaju pjesmu, da se zamisle nekakve asocijacije, ne znam kakve, ali evo ne mogu, stvarno ne mogu, žao mi. Mislim da je došlo jedno vrijeme ugodne glazbe i definitivno mislim da bi ljudi trebali kupiti ovu kompilaciju da poslušaju muziku koju do sada nisu imali prilike čuti. Ima dosta mladih bendova, dosta perspektivnih bendova i dosta dobrih kantautora koji nude iskrenost. Pa evo, poslušajte kompilaciju. Zora bijela u so, volim te. Jesen se spustila na grad, a ja čekam proljeće. Zora bijela u so, volim te. To da si najljepša od svih, nije tajna, vjeruj mi. Ne mogu te upoznati, jer ne znam se udvarati. Zora bijela u so, volim te. Tvoje su oči kao zvijezde, koje broje anđele. Zora bijela u so, volim te. Ne moraš doći nikada, čekam te u snovima. Ja želim se pojaviti i sa tobom nazdraviti. Imam svoj mali bend koji se sastoji od mene i mojeg šogora i mojeg prijatelja Nevena. Sviram gitaru, radim. Majka sam jedne preklasne djevojčice koja je krenula u treći razred i to je to otprilike. Prolazi dan, još uvijek tražiš svoj san. Krenula sam prije nekih 4 godine intenzivno sa sviranjem baš svojih autorskih pjesama. A od kad sviram gitaru, negdje drugog razreda osnovne škole, tada sam negdje krenula, ali to su bilo ono pikanje po gitari, klasična glazba. Svoje baš prve pjesme sam napisala prije tako 4-5 godina i otprilike lagano krenula sa koncertima. Meni su zapravo svijet glazbe uvele sestre i to je bila ono isključivo strana glazba, grunge. I ja sam iskreno sa stranom glazbom samo i odrasla. Meni je prirodno došlo pjevanje na engleskom, koliko god to čudno zvučalo. Živim u Hrvatskoj, ja pijam na drugom jeziku. A što se tiče hrvatskog, trebalo mi je par godina da uopće i pomislim da ću takvu pjesmu napraviti. Iskreno, nije mi to bio neki plan, niti nemam sad nekih pretjeranih ambicija, ne znam što sad učiniti s tim. Ali, evo, krenula sam sad na hrvatskom i sviđa mi se, svidjelo se i drugima, pa vidjet ćemo. Ne mogu samo sebe nigdje svrstati, ja bih mogla reći da je to neki kao akustični rock, neki su mi pisali kao ambientalno, ali iskreno, evo,
nešto akustično i malo rockerski, mogla bi reći da je. Što se tiče mojih pjesama, ja ih pišem sama, ali što se tiče aranžmana ili nekakve druge gitare, tu znači, ima veliku ulogu i moj gitarist Neven. Ja njemu dajem potpunu slobodu, naročito ako su neke solaže u pitanju ili nešto, definitivno on sam to radi. Tako da mogla bi reći da sa mnom radi pjesme, da. Što se tiče produkcije, znači radi sa mnom Mark Mrakovčić. On je snimao i spot za Tragove. Tu je veliki dio njegov, naročito što se tiče aranžmana. On mi jako puno pomaže i on je bio prva osoba koja me gurnula u sve to i koja rekla moraš snimiti ovu pjesmu koju si napisala. Tako da, evo ovo gdje sad jesam i što sad radim, moram priznati da njemu dosta zahvaljujem. Kantautorski val definitivno kod nas je veći nego što je bio prije par godina, u smislu da smo se povećali i ojačali i to u cijeloj regiji. Kantautori su se na neki način, mogla bi reći, ujedinili. Znači, rade se festivali, nekakvi programi, neke kompilacije. Konstantno se na nečemu stvara općenito projekti. Imam osjećaj da ljudi to vide, odnosno publika, i da su nas možda na neki način i više prihvatili zbog toga. Bez obzira, neko ima bend, neko nema bend, vrsta glazbe se razlikuje, u svakom slučaju imamo isti cilj. A to je da nas se čuje i da se ljudima na neki način svidi ono što radimo. Definitivno moja najdraža Irena Žilić, nju bi uvijek istaknula. A ima ih jako puno, evo Luka Belani, dobro sad ističem one koje pjevaju na engleskom, bezobrazno, ali evo stvarno Irena i Luka, nekako žanrovski, najviše mi se sviđaju, eto. Prolazi dan, još uvijek tražiš svoj san. Teško je, nije da sad ćete sa engleskom pjesmom samo tako doći. Malo je ovdje teže, ali iskreno mislim da sve što hoćete napraviti, da možete. Općenito su sve moje pjesme akustične i ono što smo mi snimali je bila samo gitara sa vokalom. Dodavali smo neke sitne stvari koje zapravo u live izvedbi niti ne nedostaju. Ali, evo, iskreno što se tiče nove pjesme, tu smo podebljali zvuk i sa klavijaturama i sa bubnjevima, tako da će to sigurno biti malo drugačija izvedba. Ne znam koliko će baš ići u akustičnoj verziji, vidjet ćemo, iznenađenje. Inspiracija mi je apsolutno sve što me okružuje, sve što mi se u životu dešava, dobro ili loše, to će svako reći. A što se tiče glazbenih uzora, to sam već rekla, krenula sam od grandža. Pearl Jam je bio prvi band koji sam slušala. Dan danas, možda neko to ne čuje, ali ja čujem neki dio grandža u svojim pjesmama, barem kratko. I moj najveći glazbeni uzor je John Frusciante. Svi misle da je ljubavne tematike, a nije. Zapravo govori o odnosima među ljudima, i dobrim i lošim, i o tome kako nikad ne znate ko vas može iznevjeriti, u kome možete naći prijatelja. Eto, i ko je taj sretni gad kojem se te stvari uopće ne dešavaju. Na kompilaciji su odlični izvođači i mislim da je vrijeme da Hrvatska upozna i malo dio kantautorskog novog vala koji stiže. Neće naći trag.
zaboravit ćeš kome si ostao ništa, a kome si drag. Ovu indie kompilaciju zato što... Mislim da je vrijeme da Hrvatska upozna i malo dio kantautorskog Novog Vala. To su ljudi koji stvarno rade muziku iz svog užitka, iz svoje potrebe. Slušajte novu muziku, tražite ih gdje god možete, a ova kompilacija može biti super početak. Preporučam svima ovu kompilaciju.